Ovo pitanje je suvislo, to znate. Dakle, ono implicira. Ono implicira da sam ja taj koji onemogućava razgovor, odnosno onaj koji to odbija. Vi me pitate, dakle, implicirate u svom pitanju, planiram li ja. Recite mi, nakon nekoliko mojih prijedloga za sastanak vijeća za nacionalnu sigurnost, na niz važnih tema, a krajem godine i radi smjernica za obavještajnu sigurnosnu službu, koju Plenković hladno ignorira, jesam li ja osoba koja može postaviti takvo pitanje? Ili ga trebate postaviti Plenkoviću? Da li ja planiram? Ja, ne da planiram, nego ja pozivam cijelo vrijeme. Međutim, problem je u tome što je to jedini format pod kapom nebeskom ove zemlje naše Hrvatske, gdje on mora sjesti na sastanak s nekim kome je formacijski ustavno nije nadređen. I ko nije o njemu ovisan. I koji pri njim ne mora, ne smije i naprosto neće biti kuš. To sam ja, predsjednik Hrvatske Republike. To me strahovito, kao svakog sociopata, boli, jer je osoba koja je navikala na takvo kršenje pravila. To radi cijeli život. Eto, da li ja planiram? Ja ne planiram, ne pozivam. Trebali smo već imati sastanak vijeća za nacionalnu sigurnost. Zašto? Zato da bismo dali smjernice SOA-i. Prije svega SOA-i. Sigurnosno obavještajna agencija. To vam je CIA i FBI jedno. I to je dosta profesionalizirana služba, naročito nakon što je preuzeo Dragan Lozančić prije 10 godina. Onda je došao čovjek koji je bio njegov bliski suradnik. To je sad još jedno razdoblje, bit će 8 godina i to funkcionira dobro. Dobro zato što nitko time ne može manipulirati na svakom gleda. Time Plenković ne može zagospodariti, ne mogu ni ja. Međutim, ti ljudi moraju imati smjernice. To im je politički, dakle, prostor u kojem je političko stručni, dakle, politički u smislu sigurnosne politike, ne stranička politika. Smjer u kojem bi se trebali kretati. Ako im ne date smjer, otiće kao slobodni konji. Oni prekrasni, što u Poligonskom polju trče, ne smiju, dakle moraju ostati pod kontrolom, demokratskom kontrolom, demokratski izabrane vlasti, a to smo ja i ova vlada, bez obzira na sve. U protivnom postoji u privatniku. Šta se događa? Sutra je stara godina, mi se nismo sastali, nema poziva, zato što Plenković to odbija, on bi telefonsku sjednicu. Kužite. Tako da nam SOA nešto predloži i onda bez rasprave da to kažemo može, način na koji je navikao voditi vladu. HDZ tamo mora polagati račune, dakle to je jedna vrlo, vrlo volatilna organizacija, komplicirana i može biti zlokobna po čovjeka koji ne razumije. Dođe ga glave odmah, ali vlada se tako vodi, dakle naprosto to su sve bazali koji samo dižu ruku, bez ikakve autonomije. Ali Vijeće za nacionalnu sigurnost ne. Tu moramo sjesti. Moraš čuti probleme, da ti kažem kao prije godinu dana, gle prijatelj. Imaš ministra koji po svaku cijenu pokušava opstruirati poklon SAD-a Hrvatskoj u vidu 90 Bradleya. I nije nam jasno zašto. On nije pretjerano pisan, što je loše u školi. Ali kvragu mislim ovo zašto ne želi da to dobijemo na dalje. Nije uspio objasniti. Plenković se uspio izvući s toga. Ali to sam zapodjednuo na jednom od sastanaka vijeća za obranu konkretno. Da nije bilo tog vijeća, ne bismo o tome nikada razgovarali. Čovjek je uporno šutio i gledao u pod i pričao nekakve rečenice, vlastiti roditelji ga ne razumiju, kao ni Grlića Radmana. Nikom nije jasno šta priča. A vrijeme protječe i šansa mi gori. I sad molimo Bog da nam ti oklopnjaci zaista stignu, jer kao što vidite, Zapad, mi, Ukrajini dajemo sve što imamo i nemamo. Ne bi me iznenadilo da to završi Ukrajina. Ali to više nije rješivo. Dakle, to pitanje morate postaviti Plenkoviću. Ali nema šanse da se sjednica Vijeća za nacionalnu sigurnost prva nakon godinu dana održi po modelu kako on hajdučki vodi vladu. To ne. Ima se sjesti i razgovarati. Zna se hijerarhija.